poštovana doktorice Pleše, ravnateljice Hrvatskog restauratorskog zavoda i organizatorice današnjeg otvaranja ove vrijedne izložbe, poštovana ministrice Obuljen, poštovani župane, gospodine Stričak, poštovani predsjedniče Županijske skupštine, gospodine Križanić, poštovani načelniče Jalžabeta, gospodine Solar, preuzvišeni oče biskupe, drago mi je da ste ovdje sa nama zbog porijekla i onoga što nas naravno veže, a to je naš identitet, osobito za mjesta odakle dolazimo. Poštovani ravnatelju Instituta za arheologiju, gospodine Kovačević, poštovani ravnatelju Hrvatskog instituta za povijest, gospodine Ravančić. Poštovane uzvanice i uzvanici, dame i gospodo, meni je veliko zadovoljstvo pozdraviti vas u ime Vlade Republike Hrvatske i u svoje osobno ime na ovoj izložbi u čijem se naslovu Zlato zlatu krije igra riječi. Prva povijesno zlato koje se predstavlja u Zlatnoj dvorani. Svima koji su sudjelovali u realizaciji ove izložbe, a posebice u istraživanjima i u radovima koji su joj prethodili, zahvaljujem na trudu koji su unijeli u taj zahtjevan i izazovan posao. U razdoblju starijega željeznog doba, kraj 9. do sredine 4. stoljeća prije naše ere, prostor od Atlantika do Dunava obuhvaćen je fenomenom halštatske kulture, svojevrsnim ranim oblikom europskog jedinstva. Područje uz Dravu i Muru pripadalo je istočno-halštatskoj kulturi, koja je dio naše daleke, to jest prapovijesne kulturne baštine. Željezno doba u našim je krajevima nastalo iz duhovne i materijalne kulture kasnoga brončanog doba. Zanimljivo je što je to doba obilježeno pojavom i širokom uporabom željeza, ali i raslojavanjem društva te grobnim ritualom spaljivanja pokojnika i pokopom najistaknutijih članova društva u grobnicama ispod umjetno nasipanih humaka, tumula. Za Hrvatsku je od posebne vrijednosti što se jedan od najbolje očuvanih i najvažnijih krajolika starijeg željeznog doba u Srednjoj Europi nalazi južno od rijeke Drave, upravo u Jalžabetu i u obližnjem Martijancu. Istočno od tog prapovijesnog naselja u Jalžabetu prostorom su dominirala dva grobna humka, zvana Gomila, Tumul 1 i Tumul 2, u kojima su stručnjaci prepoznali posljednja počivališta halštatske aristokracije.